Dobro večer. Mi smo braća Martin. Ja sam Stanislav. Ja sam Damir. 33 godine. 27 godina. Diplomirani inženjer kemije. Vrhunski veslač. Našu autobiografiju bi nazvali... Brzina prilagodbe. Rođeni smo na Dunavu, u Vukovaru. Izbjegli smo u Austriju pola godine, pa u Garmiš, pa se vratili ovdje. Svugdje smo se morali prilagoditi čim brže na sredine i to nam je išlo za rukom. Ja se toliko ne sjećam svog djetinjstva. Neke situacije se sjećam kao prvog bicikla koje smo dobili u Austriji, u Tristahu, tamo gdje smo u izbjeglištvu bili smješteni jedno 3 mjeseca. Ovo je planina iznad Garmisch-Partenkirchena gdje smo tjedno planinarili, to smo nastavili na Sljemenu dan danas, bar jednom tjedno odemo na brdo, ali s majicama sada to radimo. I manjim grimasama na faci. Roditelji su veslači, znači otkrenuši od dede, mame, tate, šire rodbine, tako smo mi isto ostali u tom sportu. Pratimo tatu 95. godine na svjetskom veteranskom prvenstvu. To je ujedno i povratak iz izbjeglištva u Hrvatsku. Pa eto, 95. je tata bio tu sa Ujom svjetski prvak. 11-12 godina, to je nakon 3 mjeseca što sam trenirao veslanje, prvo natjecanje na ergometrima i odmah pobjeda je bila. Evo njegova prvi bokalčić u Osijeku. U toj dobi se ničeg ne odričeš, zato što to stvarno voliš raditi, tako da sve ono čeg bi se neko odricao, tebi to zapravo nije bitno. Odrica se čovjek malo učenja, što nije teško u tim godinama i dobija društvo, prirodu, tako da mislim stvarno nema odricanja. Moj posao je veslanje, veslamo od 2000. godine do sada. Svakodnevno provedem, ajmo reći, od 4 do 6 sati trenirajući, dosta mi dobro ide, stvarno ga volim raditi. Brat mi je htio u čamcu da malo vidi kako stari brat vesla. Stanislav inače veslao sa jednim veslom, dok sam ja inače domaći na Pariće. Ovo su jedine baklje koje smo ikad valjda zapalili u veslačkom svijetu. U Amsterdamu, to je kada su bili drugi, oni Valent. I nije nam niko ništa rekao, biti dobili smo aplauze. Ne znam kako bi kod nas to prošlo. Olimpijske igre 2012. osvojena prva olimpijska medalja srebrna u četvercu na Pariće sa braćom Sinković i Davidom Šajnom. A i ove godine sam osvojio i državnu nagradu Franjo Bučar za sport kao izvrsni doprinos sportu u 2015. godini. To je, ja mislim, najveće državno priznanje što se može dobiti za sport. Ljepote veslanja su, jer si na otvorenom zraku, cijelo tijelo ti radi, trošiš više kalorija i uživaš u svakom zavesu, makneš se od svakodnevnice, znači kad se otisneš od flosa, nema stresa, nema gužvi, nema posla, nema ničega oko tebe, samo ti, čamac i vesla. I tišina. Ovo je pokušaj salta na otoku, na Adi u Vukovaru. Volim otići tamo, pogotovo za Gospu. Naši preci, cijeli život u Vukovaru je vezan za taj otok i tamo se stvarno osjećamo odlično. Smisao života je za mene biti sretan u svakom trenutku, iskoristiti maksimalno život, prepreke prešišati čim prije da čovjek može biti sretan. Na primjer, leći spavat da ne navijemo budilicu. To je najveća sreća. Meni je bila najveća sreća odraditi dobar trening u nedjelju ujutru, tako da mogu doma najviše pojesti i uzeti trofej za najvećeg žderunju. Umjetnost je za mene što je, eto, moj brat postigao u veslačkom sportu, da uspije sve te svoje mišiće skoordinirati iz glavice. A za mene umjetnost to što je moj brat još uspio ostati normalno uz mene.